Hrvatskoj je politici sve moguće i poželjno osim poštenja. A smisao politike je, trebali bi to zapamtiti i glasači, da se bude pošten. Naročito je u izbornim kampanjama sve moguće. U pomanjkanju sadržaja vladaju besmisao, svađe, podmetanja, zlokorištenja korištenja položaja i ovlasti, selfie, nemogući komploti i nemušta, priprosta, retorika i logika daleko ispod pučkoškolske. Lički Putin Darko Milinović ovih se dana slikao sa strastvenim pobornikom Ustaša. Stanoviti je Mihovil Kurs, poznat u Milinovićevu kraju, po ustašovanju otisnuo na majici veliko slovo U. A nakanio ga je, ako dođe do frke, kukavički prikriti između like i srca. Dakle, tumači Ustašofil, nije to propagiranje Ustašije, na majici piše lika u srcu. Ali ne može objasniti kako to da je na društvenoj mreži objavio fotografiju djevojčice s Ustaškom kapom. I čim sam vidio razgizdanog milinovića kako grli propagatora nacifašizma znao sam što će hadezeov kandidat za ličkoga župana reći nisam vidio slovo u gleda li milinović dok hoda po cesti ima li na njoj rupa gleda naravno da ne upadne u koju ali vidi vraga ne gleda s kim se slika s kim se rukuje s kim se na predizbornim skupovima druži može i s Ustašama. Samo da se u glas više u kraju koji, zna to Milinović, dobro u ovih 27 godina Hrvatskog više nije nikad bio sklon u Ljevici. U lici bi na izborima za župana pobjedio i paju patak ako ga kandidira HDZ. Ali Milinoviću treba pobjeda nad pobjedama. Želi najviše glasova od svih, pa i od ljudi s kojima se pristojan čovjek ne druži, ne pije kavu i ne rukuje se s njima. U tjedan dana kampanje slikao sam se s tisućama ljudi koji su mi izražavali potporu i ne mogu uočiti svaki detalj koji eventualno može izazvati određene nesporazume. Moj stav o ustaštvu i nacizmu je vrlo jasan. Ustaštvo je najveća tragedija koja se desila i moj stav o tome je bistar kao lička voda. Pere se, što se moje malenkosti tiče, bezuspješno Darko Milinović. On se u pomanjkanju programa sadržaj naslikava i rukuje. Iz istih razloga to radi i Bandić. Zato iz izbora u izbore prepisuje stari program što je potvrda njegove političke obmane. Jer nema sjeverne zaobilaznice, nema bolnice na kraju grada u Blatu, nema pruge od zračne luke do Kvatrića, nema Zagreb ispravnu vodovodnu mrežu, nema reguliran promet, nema zbrinuti otpad, nema dovoljno škola, nema dovoljno vrtića u kojima djecu hrane kao da su vrapci. Zato se Bandić rukuje i vadi iz džepa šuškave novčanice. U nedostatku sadržaja na HDZ-ovu skupu u Dubrovniku puštali su snimku Plenkovićeve naredbe da se smijene mostovi ministri. Nije nastao u publici deliri zbog nekog novog za Dubrovčane važnog projekta, zbog najave zaokreta u politici. Nije Plenković rekao više ne smijemo u državnim službama i lokalnoj samoupravi zapošljavati po stranačkom ključu. Deliri u publice je nastao zbog video snimke sa sjednice na kojoj kancelar kaže pripremite mi odluku o smjeni mostovih ministara. Kada je most podigao glas protiv te kino predstave, šef HDZ-ova kluba zastupnika Branko Bačić je to protumačio na svoj originalan način. U mostu je zavladao strah. E, moj gospodine Bačiću, strah vlada Hrvatskom već godinama. Zato čitave obitelji bježe glavom bez obzira. Zavladao je strah za egzistenciju, a vi, umjesto da promišljate kako zaustaviti stampedu, upriličujete stare kino predstave. Da, to je zlo korištenje ovlosti, ovlasti i položaja. Jer smjena ministara i to tuđi nema veze s lokalnim izborima. To je najgora vrsta propagande kakva se koristila u vrijeme ranog jugoslavenskog komunizma. Naravno, i bezidejni i besadržajni Bernardić pokušava spasiti što se spasiti da. On je lokalne izbore i onako već izgubio. Hvata se za slamku, ne bi li dočekao na nogama izvanredne parlamentarne izbore. I pri tome slabo čuje. Kaže da do njega nisu doprili glasovi o tomu kako ga sve veći broj članova stranke smatra nesposobnim čak i za premijerskog kandidata. Kažu, on dobro kontrolira stranku i neće ga maknuti s mjesta predsjednika, osim ako SDP doživi potop na lokalnim izborima. Pa već se sada zna da je SDP potopljen. Potpuno. Izgubio je dva najvažnija grada. U Zagrebu nema kandidata za gradonačelnika jer nitko od SDP-ovaca nije sposoban probiti se u drugi krug, a u Splitu je situacija takva da bi bilo bolje da nemaju kandidata. Jer će se osramotiti kao nikad. SDP na Osijek ni ne pomišlja. Zar treba veća katastrofa? Za jadnu situaciju u Zagrebu izravno je odgovoran Bernardić. On je ustrojio organizaciju u kojoj nitko ne dobacuje dalje od kvarta. I što onda to Bernardić kontrolira? Samo to da ne bude smijenjen. Kontrolira sigurno strmoglavljivanje u politički ponor. Ako je Zoran Milanović ostavio stranku u kadrovskom rasulu, što je napravo Bernardić da se šteta popravi? milanović je odgovoran i za bernardića koji je podjednaki grijeh bandića i milanovića iako nije bio politički geni ali je bio poštovanja vrijedan račan bi se okretao u grobu da vidi tko mu i kako vodi stranku